obilježavamo 20 godina djelovanja Ureda pravobranitelja za djecu u Republici Hrvatskoj. Odabrali smo ovaj dan, Međunarodni dan djeteta, s obzirom da je to izuzetno značajan datum. Kada je 20. studenog 1989. godine Opća skupština Ujedinjenih naroda jednoglasno prihvatila Konvenciju o pravima djeteta, zapravo smo odrasli preuzeli obavezu za djecu, odnosno prema djeci, stvoriti za njih bolji svijet. Današnji datum ima veliki izuzetan značaj. Naime, kada je 20. studenog 1989. godine Opća skupština Ujedinjenih naroda jednoglasno donijela inače međunarodno najšire prihvaćen dokument, Konvenciju o pravima djeteta, odrasli smo se obvezali djeci izgraditi bolji život i uključiti ih sve u odluke koje ih se tiču. Children and distinguished guests, I would like to greet you all and express my deep appreciation for your presence here. Imali priliku održati i Nacionalno vijeće za djecu. Vladino je to tijelo koje svake godine upravo na ovaj današnji dan dodjeljuje nagrade najistaknutijim, a od svoje sredine i zajednica prepoznati i nominiranih pojedinaca koji su dokazali da entuzijazmom, da ljubav, optimizmom mogu pokrenuti svijet. S velikim interesom prati stanje prava djeteta u Republici Hrvatskoj i to čini u odličnoj suradnji s Uredom pravobranitelja za djecu. Bitni su oči promatrači. I kada govorimo o pravima djece, u stvari projiciramo ono što vidimo kao potrebe djece, jer djeca su samo djeca. I djeca kopiraju odrasle, kao što ste rekli, da to je ključna stvar. Djeca kopiraju odrasle i Boga mi imaju šta za iskopirati zadnjih godina i desetljeća. Ima dobrih stvari, ali ima i groznih stvari. I ja sam kao dijete kopirao odrasle i moj brat osim i pravobraniteljica koja je odrasla išla u školu tu pred ceste, a ja preko druge ceste prije skoro 50 godina. Dakle, prava odraslih su ono što projicira, izrači i determinira prava djece. Smisliti. Kada želite vidjeti zrelost jedne države, jednog društva, onda se uvijek morate malo vratiti. Dakle, ima i tu jedna anegdota o slobodama tog vremena, a to su djeca gledala. Ja sam to gledao. Gledali su moji roditelji, njihovi prijatelji, svi stanovnici grada, sve tete i stričeki i šutili su o tome. I to su gledala djeca. I iz toga su zaključivala koje su granice dopuštene. Pa je tako skupljena ekipa zatvorenika iz Stare Gradiške na čelu sa Veselicom, Markom, Stipo Mesićem, doveli su ih na koncert na kojem je pjevala Vera Sloboda, kasnije moja susjeda u kasnijem životu. I ona ih je pozdravila, srdačno vas pozdravljam i hvala vam što ste se okupili u tako velikom broju. Naravno, to njima srelo, to njima baš nije sjelo. Vjerojatno nije bilo svjesno ni šta govori. Ti ljudi naravno nisu došli dobili na to mjesto. Međutim, oni su tamo bili samo radi drugčijeg mišljenja. Cijela jedna generacija je tako živjela. I pravilo se da se ne događa ništa. Djeca koja su izašla iz tog režima, tog odgoja, jer mi govorimo o odgoju djece, a odgoj je u pravilu u rukama i alati su u rukama onog ko donosi odluke, to su odrasli. Djeca ta prava nemaju. Ta djeca i djeca istočne Europe i djeca dobrog dijela Europe su gledale stvari koje su danas nama nezamislive. I zato nema dječjih prava bez prava odraslih ljudi, bez prava na slobodu mišljenja, akcije, na slobodu kreacije i na svijest o tome da ćeš, ako budeš drugčiji, bar ostati slobodan, a ne bez posla, bez slobode, biti zatvoren i ne dao Bog smaknuti.